Mali grad u istočnoj Bosni postao je mjesto najmračnijeg poglavlja Europe nakon Drugog svjetskog rata. U nekoliko dana više od 8.000 bošnjačkih muškaraca i dječaka brutalno je ubijeno. Sistematski, organizovano, pred očima svijeta. To nije bila samo tragedija, to je bio genocid. Srebrenica je bila zaštićena zona. Ljudi su bježali, tražili spas. Vjerovali su da ih svijet neće izdati. Ali izdaja je došla. Međunarodna zajednica je zakazala. Holandski vojnici nisu mogli ili nisu htjeli da spriječe ono što je došlo. Muškarci su odvajani od svojih porodica, dječaci od majki. Rekli su da će ih evakuisati. A onda egzekucija, rov po rov. Tijela su zakopavana, pa premještana. Zlo je pokušalo da izbriše istinu. Ali majke nisu šutjele. Preživjeli nisu zaboravili. Istina je izronila. Danas u Potočarima bijeli nišani stoje kao nijemi svjedoci. To nisu samo mezari. To su poruke. Poruke svijetu da se istina mora znati. Jer negiranje je posljednja faza genocida. Srebrenica nije broj. Srebrenica su ljudi, lica, imena, snove koje su prekinuli oni koji su vjerovali da je zločin opravdan. Ali istina je veća od mržnje. Pravda je spora, ali nezaustavljiva. I dok god pričamo o Srebrenici, njena bol postaje opomena. Ne samo Bosni, nego čitavom čovječanstvu. Ja sam Adina Trakić. Preživjela sam genocid u Srebrenici. Ovdje sam bila jula 1995. godine. Prošlo je 30 godina, ali bol, rana, sjećanje ne prolazi. Moje uspomene su mračne. Moj otac, djed, amidža, dajđe ubijeni su sa hiljadama nevino ubijenih žrtava. Danas počivaju ovdje u Potočarima. I ne recite za one koji su na Allahovom putu poginuli. Mrtvi su. Ne, oni su živi, samo vi to ne osjećate.